Dobar vam dan, poštovani gledatelji u vijestima TV1. Dva dječaka život su izgubila u požaru koji je sinoć izbio u privatnoj kući u Trevinjskom naselju Gradina. Prema nezvaničnim informacijama, riječ je o dječacima obitelji Mili Dragović starosti 1,5 i 2,5 godine. Roditelji su navodno naložili vatru i izašli da očiste snijeg ispred kuće u kojoj su bili podstanari. Nakon što su primijetili požar, ušli su u kuću u pokušaju da spase djecu, no već je bilo kasno. Roditelji su zadobili opekotine po rukama i prevezeni su u opću bolnicu u Trebinje. Izašli smo na lice mjesta s dvoje vozila s navalom u grupom od 5 ljudi, pristupili spašavanju, gašenju. Posle je došla još jedna grupa za podršku, ugasili smo kuću koja je prilično gorila i dvoje djece je nastradilo. U pretrazi kuće našli smo dvoje djece koji su nastradili. Jutros je srušen dio krova na zapadnoj tribini stadiona Grbavica. Čitava konstrukcija je pala i uništena je pod velikom količinom snijega. Drugi dio tribine je također pod velikim teretom snijega, te su velike šanse da se i taj dio uruši. Na sreću nije bilo ljudskih žrtava. Ova je otišla, nažalost, sva konstrukcija je popustila. Sreća, nije bilo ljudskih žrtava i to je najvažnije, a u ostalo nekako ćemo napraviti. Izaćemo mi još jači iz ovoga, nije ovo prvi put da želju nešto strefi. Pa ja mislim da ćemo uspjeti danas da spasimo barem ovaj drugi dio tribine zapada. A jučer se obrušio i dio dvorane Skenderija u Sarajevu. Od konstrukcije koja je nosila dvoranu nije ostalo ništa. Otkazali su elementi na južnoj strani sale. Još uvijek nije utvrđen točan razlog pada konstrukcije, ali svakako da je snijeg jedan od uzroka. Dvorana je projektirana tako da može izdržati 130 kg snijega po metru kvadratnom. Međutim, snijeg koji je padao posljednjih dana premašio je te iznose. Nema niko sluha u vladi da dođe, da vidi pravo stanje, kakva je Skenderija, kakva su dvorane, hale, privredni grad. To je jedna katastrofa. Mi smo sa ministrom privrede Sendićem do sad održali par sastanaka kad je stigao i mogao da nas primi. Poslali smo za ovih 8 godina preko 650 dopisa, molili, cvilili, prosili da nam daju da se renovira, a evo vidite, hvala Bogu, nije se dogodila tragedija. A snijeg nas je ponovno u veljači iznenadio. Najbolji dokaz toga jeste i činjenica da i danas imamo veliki broj prigradskih mjesta koja su u potpunosti odsječena od svijeta. Ove činjenice svjesni su i u Civilnoj zaštiti Federacije BiH. Analizirali su stanje za početak od Hercegovačko-neretvanskog kantona. Olujno nevrijeme, praćeno snijegom i niskim temperaturama, u potpunosti je uništilo ovogodišnju proizvodnju kod pojedinih poljoprivrednika, pa je rješenje ovog problema prioritet civilne zaštite. Ono što je vrlo važno u narednom periodu, da zbog velikih šteta za poljoprivredne proizvođače u dolini Neretve, da se procedure procjene šteta provedu na zakonit i kvalitetan način. Jednostavno, te planove je bilo veoma teško provesti iz jednostavnog razloga što mnoge lokalne zajednice čak nisu imale ni onu osnovnu jedinicu civilne zaštite opšte namjene. Na području 6 općina Livanjskog kantona zbog pogoršane situacije izazvane novim snijegom i neprohodnih magistralnih i regionalnih puteva od općinskih sjedišta odsječeno je ukupno 96 sela i zaselaka u kojima živi oko 5500 stanovnika. Potvrđeno je iz kantonalnog štaba civilne zaštite. U akcijama pružanja pomoći ugroženom stanovništvu angažirana su i dva terenska vozila deminerskih timova Uprave civilne zaštite Federacije BiH, a zbog velikih snježnih padavina i niskih temperatura i dalje je na snazi odluka o stanju elementarne nepogode i obustavi nastave u svim osnovnim i srednjim školama. Mještani glamočkih sela već danima nalaze se u snježnoj blokadi bez dovoljno hrane i lijekova. Mehanizacija lokalnog poduzeća neprekidno radi na deblokadi sela, ali zbog visokih smetova i konfiguracije zemljišta dosta bezuspješno. Putnih komunikacija sa susjednim općinama ili nema ili su otežane. Zbog velikih snježnih nanosa u prekidu je promet prema Drvaru, dok se prema Mrkonjić gradu odvija usporeno. Put Dobro polje Kalinovik i dalje je zatvoren za promet jer jaka mećava u mjestu Šivolje već dva dana stvara nanose visoke nekoliko metara, dok se na magistralnim putevima iz Foče preko Dobrog polja za Sarajevo te za Tjentište, Šćepan polje i Ustipraču promet odvija jednom kolovoznom trakom. Za kraj informacije o vremenu, u Bosni pretežno oblačno, povremeno sa slabim snijegom, u Hercegovini umjereno oblačno sa sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura između minus 10 i minus 5, na jugu od 0 do 5 stupnjeva. Meteorolog Federalnog meteorološkog zavoda Željko Majstorović prognozira lagani porast temperatura zraka do kraja ovog mjeseca i precizira da to znači lagano topljenje snijega. Toliko u vijestima TV1, hvala vam za pažnju i doviđenja.